Hvala lijepa. Ja mislim da bi države same trebale odlučivati koliko azilanata mogu primiti jer na primjer Hrvatska koja nema adekvatne smještajne kapacitete za tražitelje azila čiji se broj u posljednjih nekoliko godina drastično povećao. Sada se od nje traži dodatno zbrinjavanje 1,73% tražitelja azila koji dospiju na obale Italije, Malte ili Grčke. Danas je to jedna brojka, relativno mala. Sutra ćemo morati zbrinuti još toliko, naredni mjeseci možda još malo više i tako u nedogled. Ovakva migracijska politika vodi isključivo u socijalnu katastrofu, jer se od države koja je ušla u 7. godinu krize, čije se vlastito stanovništvo sve masovnije odseljava i u kojoj je sve više ljudi siromašno zbog nedostatka posla, ne može očekivati da kvalitetno zbrine afričke imigrante. Hrvatska u ovim ljudima, nažalost, nema što za ponuditi, samo bijedu dok čekaju da njihov postupak bude dovršen. Zato smatram da problem moramo puno odlučnije rješavati na njegovom izvorištu u Africi, jer će ovakav priljev migranata dovesti do kolapsa socijalnog i sigurnosnog sustava u više država članica. Hvala lijepa. Vielen Dank.